Dobar večer, poštovani gledatelji. Ne dijelim ljude na hupovce i sindikaliste. Spavam gdje hoću i kad hoću. Prijatelje ne mislim napustiti. Danas je premijer Milanović, opravdavajući svoj boravak u hvarskoj vili Emila Tedeskija, zasjenio i smjenu ministrice Holy. Za ovaj kasni sat naša Dejana Šošić pripremila je mali povijesni pregled druženja tajkuna i političara. Lako je bilo Josipu Brozu, tvornice radnicima. Da je netko i smio, nije mu imao što prigovoriti na tajkunima. Tajkuni su stigli 90-ih. Omiljeni teniski partner prvog hrvatskog predsjednika bio je bivši tenisač, ubrzo i biznismen Bruno Orešar. Oko ovog svog tenisa sa Tuđmanom smetalo je uvijek to što se smatralo da ja moram puštati. Ja sam morao samo uvijek pobjeđivati. Pobjeđivao je i druge u privatizaciji, kupio je Jadrankamen, gradio hotele. Sve se urušilo. Ostalo je samo uvjerenje u javnosti, sve je bio stekao preko Franje Tuđmana. I premijer Ivica Račan imao je prijatelja. 2000. ljetovao je na jahti riječkog biznismena Damira Vrhovnika. Afera u kojoj je tadašnja vlada izdašno financirala Vrhovnikovo privatno brodogradilište Viktor Lenac odzvanja i danas. Na poznatoj jahti Malo Vitra, navodno prije sporne privatizacije Slobodne Dalmacije, provozali su se medijski mogul Ninoslav Pavić i bivši premijer Ivo Sanader. Taj isti čovjek, znači koji je s njim pio na toj jedrilici, danas najviše udara po Sanaderu. Na Braču je pak ljetovala bivša predsjednica vlade Jadranka Kosor. Hotel je vlasništvo tajkuna Jake Andabaka. Do afere nije došlo, odmor je bio spokojan. Za razliku od ovotjednog premijera Zorana Milanovića, morao je napustiti hvarsku vilu Emila Tedeskija i objasniti naciji zašto smjenjuje ministricu Holy, ali i što radi kod Emila. Ne radi se o financijeru stranke. Niti se nudio, niti je tražen, niti je to dolazi u obzir dok sam predsjednik stranke. Tajkuni i političari u Hrvatskoj nikada ne završava dobro. U studiju Trećeg dnevnika pozdravljam stručnjaka za odnose s javnošću Krešimira Macana. Dobar večer. Dobar večer. Hoće li Tedeski biti Milanoviću ono što je Orešar bio Tuđmanu ili Vrhovnik Račanu? Pa mogao biti, ali vjerujem da neće. Znači da će uspjeti ipak isploviti i preplivati ovu krizu i izvući se iz nje, jer u principu ne vjerujem da je jednom i drugom je to bila namjera. Dakle, vjerojatno su planirali jedan normalan praznički produljeni vikend na Hvaru, ali je ispalo na kraju malo nezgodno zajedno s ovom ostavkom ministrice Holy. Pojavilo se puno pitanja što premijer radi u kući jednog od najuspješnijih hrvatskih poduzetnika i tu dolazimo do realnog pitanja. Dakle, javnost, imamo zakon o sprječavanju sukoba interesa koji kaže građani imaju pravo biti upoznati s ponašanjem dužnosnika kao javnih osoba i naročito ako su u vezi s obnašanjem njihovih dužnosti. Dakle, u ovom slučaju su radi o dvije stvari koje se mogu često naći na istom stolu, pregovori, HUP, poslodavci, radnička prava, bilo što. Dakle, imaju puno dodirnih točaka. S druge strane, zakon isto tako ne tolerira nikakve darove, pa bili oni besplatni. Dakle, do 500 kuna je limit i u ovom trenutku nastaje problem de facto tko je platio taj račun, tko je platio to noćenje i onda se jednostavno počnemo svi skupa pitati što se tamo događalo. Dakle, prema tome, smije li političar ljetovati kod prijatelja? Smije ako to nije Emil Tedeschi. Dobro. Dakle, može kod bilo koga ko nije izravno vezan za za njegovo obnašanje javne dužnosti. Ako je vezan, onda bi bilo poželjno da se o tome transparentno izvijesti javnost prije samog događaja, jer nitko možda ne bi uopće postavljao pitanje što predsjednik vlade radi kod Emila na Hvaru, da je to bilo najavljeno kao jedan najobičniji posjet. I to se moglo isto tako riješiti na drugi način. Postoji službena rezidencija na Hvaru, predsjednik vlade ide u službenu rezidenciju, druži se po danu s Tedeskim, nikome ništa. Nema nikakvog spominjanja sukoba interesa. Pojavile su se neke informacije da se premijer navodno ponovno danas vratio u Tedeskijevu vilu, je li to točno? Bilo bi mu bolje da nije i vjerujem da nije prema informacijama koje nas polažem. Dobro. Je li bolje najaviti idem u privatni posjet tomu i tomu ili reći poput premijera ništa ne krijem, ali ništa nisam niti dužan reći? Bolje je najaviti nego se pravdati. To je uvijek pravilo, ako imate nekakvu stvar zbog koje bi vas mogli prozivati, bolje je sami priopćite javnosti, obrazložite, stavite onaj okvir. On je sad u okviru kao potencijalnog sukoba interesa, odnosno nekakvog neprihvatljiva ponašanja. I to je mogao izbjeći jednostavno da rekao idem na vikend, boravit ću tamo bez obaveze i jednostavno prijateljski se tamo nalazi. Premijer Milanović postavlja visoke standarde političkog ponašanja, smjenjuje ministricu Holy, drži li ih se sam?
Biće mu sve teže ako se bude ovako ponašao on u trenutku kad je uhvaćen možda u maloj situaciji koja se smatra neprimjerenom, kad se počne braniti, kad se počne jednostavno tražiti bilo koji argument da se iz nje izvuče, umjesto da kaže jednostavno slažem se, ja sam bio kod prijatelja i to je moje pravo i tu ćemo mu svi priznati. Vaše je pravo da me kontrolirate je li bilo ikakvih posljedica, ikakvih veza, bilo kakvih beneficija za Emila ili koristi za mene nakon toga. To je vaše pravo. Gospodine Macan, hvala na gostovanju u Trećem dnevniku.